Dakle, dragi građani i građanke, ono što smo danas vidjeli jest da je politička stranka osuđena, pravomoćno osuđena za korupciju, izabrala glavnog državnog odvjetnika točno po svojoj mjeri. Dakle, za glavnog državnog odvjetnika odabrana je osoba koja dokazano laže, koja dokazano prikriva ključne činjenice o sebi, osoba koja se druži s ljudima iz kriminalnog miljeja, osoba koja je evidentno odavala informacije iz istraga osobama kojima to nije smjela. Dakle, Ivan Turudić jest u punom smislu riječi određen HDZ-om, a sada će i HDZ biti određen njime. Želim reći svim građanima da nam je žao što smo ikada sjedili u ovoj sabornici sa ljudima koji su ih posljednjih dana vrijeđali i koji su im se rugali. Andrej Plenković rugao se svim građanima i svima nama koji živimo u ovoj zemlji kada je rekao da Ivan Turudić nije lagao, nego je tako bio reduciran u izričaju. Rugao sam nam se svima nama kada je govorio da se Mamić vozio sa Turudićem u autu po noći skrivajući se od građana zato da bi razgovarali o nogometu. Ali tog ruganja je dosta. I građani su ovih dana pokazali što misle o njegovom ruganju. Pokazali su da još uvijek ima otpora u ovom društvu. I pokazali su da ako nam otpor oduzmu, oduzeli su nam i nas same i društvo. Ali to još uvijek nisu uzeli. Ukrali su tvornice, ukrali su nam infrastrukturu, ukrali su nam zemlju, ukrali su nam institucije, ali ne, nisu nam uzeli otpor. I dragi ljudi, samo po tome smo još zemlja. I kakav otpor ova zemlja ima, to će oni vidjeti u narednim mjesecima, a nadamo se da će izbori biti vrlo brzo i da ćemo onda pokazati i kakva dobra zemlja možemo biti.